Ašraf Mašaravi u šetnji Sarajevom. Za čovjeka koji je izišao iz Gaze, djeluje, kaže, posve nestvarno. Još ne može vjerovati da je uopće uspio izići iz grada pod opsadom i lagano prijeći granicu s Egiptom. To je neka sreća, čudo. Ne znam ni kako bih opisao. Dok pije kavu ili čaj u Sarajevu, muči ga, kaže, čak i grižnja savjesti što je uopće otišao u teškim trenucima. Stalno prati što se događa doma. Obitelji i prijatelji šalju mu vijesti SMS-om. Deca su mi tamo, prijatelji, ekipa koja radi pod paljbom. Tamo mi je duša, samo je telo napolju. No Sarajevo ga je oduševilo i dalo nadu. Razgleda obnovljene objekte. Rat je sada povijest, a on se nada da će to nekada uskoro moći reći i u Gazi. Da ćemo deliti ista iskustva čak i u budućnosti, kao povezani gradovi koji su iskusili nepravdu i sada su slobodni. Pravda je stigla. Zločini su prestali, zločinci su na sudu. Nagrada fondacije Catherine Kertlić koju je primio u Sarajevu stoga mu znači još više. Dobio ju je zajedno s još jednim redateljem, Abdelom Salamom Šehadom, također iz Gaze, koji nije uspio izići. Nagrade su zaslužene, kažu u fondaciji, ali nije slučajno što baš sada idu u Gazu. Ovaj grad među svim gradovima, ona je koji razumije šta se tamo događa. I veoma nam je važno da suština srca Sarajeva koje smo im dali može biti prenesena srcima Gaze, kao potpora jednog grada drugome, potpora jednog filmaša, mnogih filmaša drugim filmašima tamo. Inspiracija je nepresušna u pojasu Gaze, nažalost, govori autor. Ondje oni ekipa stalno snimaju, dokumentiraju. Priča i previše, ali bi volio da ih je manje, onih tragičnih. Želim da radim filmove o životu, ljubavi, ne o gubljenju života, uništenim kućama, ali još vidimo život kroz taj pepeo. Novi filmovi Gaza. Još ne zna kako će se u nju vratiti. Nada se nekada otići u Jafu, grad iz kojeg je obitelj protjerana prije 60 godina. Suviše iskustva za jedan život, suviše inspiracije za filmsko platno. Svaki je kadar vapaj za normalnim životom, kaže ovaj filmski redatelj. Ivan Pavković, Al Jazeera, Sarajevo.